zločin je dugo planiran na njihovu žalost. Misli su otac konobar, 2-3 dana oplakaće i gotovo. U ovoj državi već dugih niz godina nema zakona, nema reda. Ovo nije geto, ovo je crna rupa. Ovo nema nigdje u svijetu. Ubila si ovo dijete! Pravda za Davida! Pravda za svu djecu! Svaki protest koji ne podrazumijeva nasilje je prihvatljiv. Ti ljudi nisu slučajno izašli. Ti ljudi zahtijevaju pravdu. Ti ljudi zahtijevaju da se ovaj slučaj razriješi. I što se tiče mene, tu nema nikakvog zbora u tim zahtjevima koje je apsolutno Bjanko prihvatao.